Pa to je još to je u okvirima, ja bih rekao, ili nešto iznad prosjeka Europske unije, poglavito zato kad su velike ekonomije kao što je Njemačka zapravo vrlo blizu recesije, to su, hajde, na neki način ohrabrujući podaci. No, međutim, ono što bi trebalo znati kad je riječ o BDP-u, u Hrvatskoj se jako manipulira brutodruštvenim proizvodom, posebno ovim per capita. Od provođenja popisa stanovništva, kad je utvrđeno da nas je 400.000 manje, naš BDP je eksplodirao, kad je riječ o tom per capita. S druge strane, kad se pogleda struktura rasta tog brutodruštvenog proizvoda, to nimalo ne daje razloga za optimizam. U najvećem dijelu u rastu BDP-a sudjeluje potrošnja, a ta potrošnja je generirana sa dvije, ja bih rekao, vrlo, sa dvije trenutne, ne ozbiljne, dva ozbiljna razloga. Prvi je veliki priljev novca iz Europske unije, koji neće vječno trajati. Godinu, dvije tih para će biti, što iza toga, i zbog velike inflacije koja je povećala potrošnju. To je zapravo dovelo do toga i generiralo taj rast brutodruštvenog proizvoda veći nego što je to u nekim drugim zemljama. Sa žaljenjem moramo reći da se u proračunu ne vide niti jedna ozbiljna reforma, na što i stižu upozorenja. Mi smo imali mandat ove vlade kao mandat mjerokratskog upravljanja, donošenje mjera, a ne stvaranjem ozbiljne baze i podloge za rast gospodarstva kroz, ne znam, investicije, kroz rast industrijske proizvodnje i tako dalje, čega uopće nema, kroz ozbiljne reforme i zdravstvenog i mirovinskog sustava, a posebno reformi, strukturni reformi koje trebaju omogućiti da gospodarstvo funkcionira na jedan viši i produktivniji i konkurentniji način.